prvo, ustavni temelj, zakonski temelj, nesporan, jasan, u cijelosti na tragu prakse, višegodišnje različitih vlada, različitih opcija, različitih predsjednika, sve to isto kao i sada. Odlučivanje u Hrvatskom saboru dvotrećinskom većinom, dakle potreban 101 glas, participacija Hrvatske u misiju koju sudjeluju brojne druge članice Europske unije u tri vida: A, zapovjedne strukture, B, slanje naših instruktora u Poljsku i Njemačku, C, primanje ovdje stotinjak ukrajinskih vojnika i njihova obuka od strane naših instruktora, je svojevrsni minimum koji ću podsjetiti još jednom. Nije nekakav katalog djelovanja koje je smislio neko unutar HDZ-a, unutar civilnog dijela Ministarstva obrane, u tom smislu hrvatski vojnici, prijedlog glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske. Oni su ti koji kažu ovo su naše sposobnosti. Mi mislimo da bi to bilo primjereno ponuditi u toj misiji. Dakle, to je u biti sve. Politički gledano, još jednom, da zemlja poput Hrvatske, koja je samo 30 godina bila žrtva velikosrpske agresije, koja ima, ja bih rekao, ugrađeni refleks solidarnosti sa situacijom u kojoj je Ukrajina žrtva brutalne ruske agresije, puno većih razmjera, s toliko poginulih, toliko okupiranih teritorija, lažnih referenduma, anektiranih teritorija, bombardiranje energetske infrastrukture, redukcija unutar teške zime, milijuna izbjeglica, da ovdje postoje politički akteri koji za ovakvu misiju koja nije odlazak u Ukrajinu, nego se odvija u Poljskoj ili u Njemačkoj ili nešto minimalno u Hrvatskoj, imaju veliko rezervi.